Prije 10 godina napustio je prvotno zanimanje dizajnera kako bi se posvetio svojim prvim ljubavima, pisanju i slikanju. Brođanin Hrvoje Milić s trenutnom adresom u Zagrebu svoju prvu knjigu, roman pod nazivom Oporija, objavio je 2015. godine, a koju je u svoje drugo dijelo Monolog u blatu u sklopu mjeseca knjige predstavio u gradskoj knjižnici u Slavonskom Brodu. Ne prihvaćajući buržoaski pogled na svijet koji pripovijeda filozofiju, glavni lik ovog romana, koji je ujedno i jedini lik, kroz vlastiti monolog ističe autor, predočava problem ljudske egzistencije i odmak od modernog svijeta. Kroz monolog tog glavnog i jedinog lika, čitatelj onda ulazi u svijet koji je izgubljen, bespomoćan, čiji je život sveden na besmisleno trajanje, ispunjeno uzaludnim pokušajima da nađe nekakav smisao kako bi mogao nastaviti. U nemogućnosti bilo kakvog pomaka on nastavlja govoriti, a time ujedno nastavlja svoj život unutar kruga stvoreni do riječi koje izgovara. To je nekakav opis koji bi bio. Znači, postoje samo riječi i riječi su ono što ostaje i što je jedino u tom romanu bitno. Priča sa zanimljivim putovanjem u kojem se mogu pronaći mnogi od nas. Ono što je meni fascinantno kod autora, što je uspio zaista to opisati toliko opipljivo da imate dojam da ulazite u te riječi i da zapravo živite, znači, cijeli taj njegov roman, što kažem da je danas rijetkost, jer vi kad čitate jednu knjigu, ona recimo s vremenom kroz tekst gubi na vrijednosti. Njegova knjiga, njegov roman pa i poezija imaju cijelo vrijeme nekakvu jačinu. Monolog u blatu uslijedio je kao nastavak njegova prva djela, te se isto dotiče stvarnosti, kaže, u kojoj svi moramo živjeti u ovome globalnom svijetu. Jednostavno je blato, to je neki simbol, kao i pjesak tog jednog grča i jednog, kako bih rekao, ne života, ali ipak u kojem živim. Jedna i druga knjiga su, znači, za sebe potpuno vrijedne, znači životno vrijedne, i kažem, ono sve što sam razmišljala u životu, ali evo, čovjek nikako da to zapiše, sam nekako pročitala u njegovim knjigama. Jel? Od nekakve težine koju čovjek nosi sa sobom do svih teških trenutaka koje prolazi, do nekakve, ajmo reći, skoro i nepokretnosti u svim tim brigama i u težini koju ima u životu, ali opet evo, nekako nastavlja pisati i nastavlja biti tu i nastavlja biti za druge nekako, evo, otvoren. Kao uvod predstavljanja knjiga bio je prikazan i kratki eksperimentalni film Ding Dong, zasnovan upravo na romanu Aporija, a autor za iduću godinu najavljuje izdavanje drame naziva Gdje je mačka?